Mostar je i dalje grad u kojem imena pojedinih ulica veličaju ideologije fašizma i nacizma iz Drugog svjetskog rata. Sada, kada je postignut politički dogovor u Mostaru, postoji nada da će se grad osloboditi ovog teškog bremena. Mostar, jedinstveni grad s različitim tablama naziva ulica. U istočnim gradskim naseljima i danas su većinom nazivi ulica iz vremena Socijalističke federativne republike Jugoslavije. U zapadnim kvartovima ulice nose imena koja im je 1995. godine dodijelila komisija tadašnjeg općinskog vijeća, koje je djelovalo u sistemu takozvane Hrvatske republike Herceg-Bosne. Ulica Alekse Šantića u Mostaru od polovine svoje nekadašnje dužine zove se ulica Mile Budaka, jednog od ideologa ustaškog pokreta u Drugom svjetskom ratu i ministra u vladi NDH. Nedaleko odavde je ulica Ante Vokića i Mladena Lorkovića, visokih funkcionera Nezavisne države Hrvatske. Mladen Lorković je bio ministar vanjskih poslova, a Ante Vokić ministar oružanih snaga NDH. Lorkovića je odlikovao sam Adolf Hitler. Ime Jure Francetića, zapovjednika zloglasne Crne legije i ustaškog povjerenika za Bosnu, kojeg je na tu funkciju imenovao Ante Pavelić, još stoji na tabli jedne od mostarskih ulica. Ulica ratnog zločinca Budaka nije stvar političke tuposti, felera u osnovnom obrazovanju i moralnom sklopu. Prije će biti da se radi o retardiranom metalnom zdravlju. Jer kako drugačije objasniti pokrštavanje mostarskih ulica i avenija u ćorsokak? Na čijem je početku laž, u sredini krv, a na kraju neprelazan zid srama preko kojeg se ne može u Evropu. Ako mi želimo da idemo dalje, da gradimo ovaj grad, da živimo zajedno, mi to moramo promijeniti. I zato su naravno potrebni vijeći izbori. Iz gradske uprave navode da promjenu naziva ulica može izglasati samo gradsko vijeće, te da oni ne mogu govoriti u ime tog zakonodavnog tijela koji Mostar nema. Dok su političke stranke u gradskoj vlasti godinama vodile tihi rat u vezi s nazivima ulica, mostarski umjetnici i građanska udruženja predlagali su da ulice dobiju neutralne nazive koji nikoga ne bi vrijeđali ili budili negativne asocijacije. Predložili su sistem ulica po brojevima, prema vremenskim pojavama, BH gradovima i rijekama, vrstama drveća i biljkama. Nadaju se da će novo gradsko vijeće imati više političke volje od ranijih saziva. Krasno bi bilo da ulica nosi naziv kao što su u nekim gradovima, ulica Lipa, mi imamo dosta lijepo, ulica Platana i tako dalje. O haosu koji vlada s nazivima ulica u Mostaru govori i činjenica da je u posljednje vrijeme sve više samo inicijativnih promjena naziva ulica. Jednostavno, pojedinac ili grupa odluči da ulici ili trgu daju naziv, izrade tablu i postave na mjesto koje žele. Pred novim sazivom Gradskog vijeća Mostara bit će mnogo posla, previše neriješenih poteškoća. Među njima i tema naziva ulica, trgova i javnih ustanova.